Iza svakog ponašanja stoji najbolja namjera. Jedna je od pretpostavki na kojima je bazirano neurolingvističko programiranje ili NLP. NLP ovdje posmatramo kao skup tehnika o usvajanju podržavajućih obrazaca razmišljanja i ponašanja. Pretpostavke ili aksiome u NLP-u ne dokazujemo, što nikako ne znači da ćemo slijepo vjerovati da je svačije ponašanje prihvatljivo ili da ćemo tražiti način da ga opravdamo. Ne. Treba znati kada je dosta, stvarno dosta. Ako neko grubo krši naša prava, dira u naše vrijednosti ili svoju agresiju usmjerava ka drugima, ništa zdravije od asertivnog postavljanja granica ili barem napuštanja komunikacionog polja, jer i odsustvo komunikacije je komunikacija, zar ne? Pametan će razumjeti. Međutim, najbolja namjera u pomenutom aksiomu u stvari znači ne zna bolje u tom trenutku. Što bi se moglo dovesti u vezu sa aksiomom da svako čini najbolje što može sa resursima sa kojima trenutno raspolaže. Pretpostavka da iza svakog ponašanja stoji najbolja namjera podrazumijeva jedan dodatni sloj, a to je najbolja namjera za samu osobu koja se na određeni način ponaša. Ne mora da znači da je najbolja i za vas. Ako uzmemo u obzir da svako od nas ima mapu svijeta oblikovanu na veoma jedinstven način, obojenu kulturološkim, etnografskim i drugim motivima, te svojim mikro i makro traumama, potpuno je shvatljivo da će svačija najbolja namjera značiti samo jedno. Najbolje što ja umijem sada i ovdje, na ovom nivou svjesnosti, sa sobstvenim poimanjem svijeta i odnosa. Ne bi li stoga bilo zdravije i produktivnije da naučimo da asertivno postavimo granice prije nego što upadnemo u zamku samoosuđivanja ili pak osuđivanja drugih ljudi. I ovo se uvježbava u realnim situacijama. Ukoliko vam je potrebna podrška na putu transformacije, vaša karta vas čeka u novoj generaciji škole ličnog rasta Osnažena. Upis vršimo 2 puta godišnje. Prijave su moguće u inbox ili putem e-maila. info@leaderlab.center. Radujemo se vašem dolasku.